I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Igi Bro, još jednu epizodu Farming Simulatora 22 Jugo Farma. Nadam se da ćete uživati jer danas kupujemo robo kosilicu, tako da se nadam da će ova robot kosilica da nam donese pravu zabavu, jer stvarno očekujem da će biti dosta zanimljivih stvari, pogotovo što ćemo da, znači, preko daljinskog upravljamo sa njom, tako da očekujem da bi trebalo onako biti baš pravo zabavno i nadam se da ćemo baš uživati zajedno u ovom korišćenju ove robot kosilice. Idemo do tamo, pokazat ću vam gdje možete naći i kako to možete i šta možete uraditi sa njom što se tiče boje i svega. Naravno i pokazat ću vam kako da je koristite i mislim da će vam se jako dopasti, zato što sam ja baš uživao u njoj i jedna je jako nova i zanimljiva stvar na farmingu, tako da eto, možete i vi da kupite i da uživamo zajednički tako što ćete i vi u vašoj igri ubaciti ovu stvarčicu i zabaviti se sa korištenjem ove sjajne kosilice. Kao što vidite, izgleda kao jedan robot kad je uzmete, izgleda ovako. Znači vi ste sa daljinskim i upravljate i vozite vašu robot kosilicu, s tim što nemojte naravno udarati vaš auto i svog igrača kao ja što sam ga bacio sada pa je proletio kroz ovaj auto. U svakom slučaju možete da bukvalno pomjerate sve živo, mašina je ozbiljna, jako brza. Vidite i sami koja je to brzina kojom se kreće ova robot kosilica i jednostavno možete da pokosite sve što vam se nađe pred sobom, s tim što ću ja naravno sada ići na Jugo farmu pa kositi tamo, jer ne želim ovdje da se mnogo zamaram i zaglavljujem na ovoj lokaciji. Znači idemo do Jugo farme, samo prije toga naravno da utovarimo našu kosilicu i daljinski prekidač, jednostavno bez toga ne možemo nikud. Ja se nadam da ovo neće propasti kroz BMW-a, za sada stoji unutra. Eto, oboje je unutra ubačeno, je sad da li će izdržati. Oba, ubacilo me u kosilicu, jao čovječe. Gdje je sad daljinski? Ja se nadam da je sve unutra, da neće ništa ispasti. Do kuće, utovarili smo kosilicu, idemo kući sa BMW-om da isprobamo ovu mašinu, da vidimo kako radi. Znači nadam se da će biti zabavno i da ćemo konačno uživati u tom košenju. Vidite sami kako moćno izgleda ovaj BMW i kako brzo nabija, preko 100-ke, prejaka stvar, nema priče. E sada, gdje ćemo kositi, to je pravo pitanje. Mislim da bi bilo najljepše da kosimo na Jugo farmi ovo što treba da se pokosi. Tako da ću najvjerovatnije sada vidjeti na imanju šta ima da se uradi, a sigurno ćemo naći nešto za košenje, mora biti neka lokacija. Evo na primjer možemo pokositi ovaj dio ovamo gdje su nam maslinjaci, da vidimo da li može da napravi linije na primjer. Da vidimo je li uopšte sve tu na mjestu, jeste, odlično, ajde da probamo da prođemo kroz maslinjak. Još kad bi samo mogao da se nekako... Aha, džojstik je naopako okrenut, tačnije ovaj njegov kontroler se okrenuo naopački pa sam i ja onda stojao naopački. Ok, ajde vidimo. Ajde vidimo kako će to ići. Da probam ja da prođem kroz ove redove. Ajde da upalimo. Ne, ovuda očigledno ne može, ali čekaj da probamo mi dalje, da vidimo ovdje na primjer. Ej, reklo bi se da ovo kosi. Da, definitivno kosi, ljudi, pogledajte ovo. Čak se čuje taj zvuk košenja. Kakva stvar, brate, gledajte. Lagano je pokosio ovaj dio. Ajde da vidimo da li može i ovo da pokusi sve. Može, čovječe, dragi. Kako dobra stvar. stvarno kosi ovo sve, pogledajte kako nestaje trava. Pomalo je čudna. I zvuk je neki svemirski čudni zvuk. Ali radi posao, to je ono što je najvažnije, da nije prevara, već da je mod potpuno funkcionalan i da radi svoj posao ova kosilica. Tako da ako se odlučite da ovaj mod iskoristite, definitivno će vam raditi, to je sigurno, pogledajte. I to kosi jako, jako brzo i precizno. Znači bez problema će vam pokositi sve, evo ja se namjerno krećem ovim putem i čistim njega. Kako bismo provjerili da li sve radi dobro i naravno radi prejako i precizno, bez ikakvih problema čisti sve pred sobom. I gledajte kako izbacuje, gledajte kako izbacuje ovdje, vidite ovo. Kako izbacuje travu kad kosi. Napravili su strašnu stvar, izuzetno mi se dopada ova kosilica, da bih sad jednostavno ostao dugo vremena da kosim, s obzirom na to da su ovako lijepu stvar napravili. Mod je definitivno pokidao. Kakvi su ovo zvukovi svemirski, čovječe. Robo kosilica razvaljuje. Pišite u komentarima da li vam se dopada ova robo kosilica i šta mislite o ovom modu. Ja mislim da je strašna stvar, da je predobar, ajde stvarno nije ovo nešto što može da pokusi ne znam koje njive, mislim moglo bi, ali nije predviđeno sad za neke velike prostore. Ali ovako za svoju na primjer dušu i za svoju farmu i svoj neki manji prostor, znači ako kosite ovo oko kuće i to je savršeno, znači ne može ništa bolje od ove spravice, apsolutno vam ne treba ništa drugo, a plus se provozate ovako jer je kao neki mali autić onako i apsolutno svuda može da dopre, može da dođe do svake moguće zabačene lokacije i da vam pokosi sve ono što možda ne bi mogla neka veća kosilica, gdje ne bi mogla da uđe, da se zavuče, jednostavno ovo je savršeno. Prezadovoljan sam. Prije svega ne mogu da stanem da kosim, toliko mi se dopalo da mi se sada kosi čitava ova okolo trava i želim sve ovo da završim. A jednostavno mislim da su napravili pun pogodak priču i da bi ovo moglo da bude baš onako zabavno za sve vas koji odlučite da skinete mod. Lako se instalira, sad ću vam pokazati tačno sve šta i kako, samo da ovo dovršim. Opa, e ovako, sad ćemo samo da ovo sve pokosimo ovdje što je započeto. Uglavnom šta je poenta i kako doći do ovog čuda, znači ovako. Idete znači u movers, ovdje gdje je naslikan traktorčić, idete u movers i na posljednjem mjestu nalazi se remote mover, znači kosilica na daljinski u prevodu, ali eto ja zovem robo kosilica ili robot kosilica jer ovo je stvarno mali robot. Pozadi kao što vidite nalazi se taj daljinski, ovo košta 2000 evra. Pozadi se nalazi taj predivni daljinski koji možete koristiti, a naravno ovo je fabrička boja, ja sam stavio bijelo-crnu, tako mi se najviše svidjelo za robota, nekako neka klasika, s tim što vi možete naravno da farbate u koju hoćete boju, imate milion tu boja, čita spektar razni, znači niz boja koji možete da iskoristite, tako da sebi birate boju vaše kosilice, možete da napravite John Deere kosilicu, možete da napravite šta hoćete. Znači imate apsolutno mogućnost da birate i da napravite sebi najljepšu neku kombinaciju. Možete to bude crveno-bijela, crveno-crna, crno-crna, kako hoćete. Možete i da stavite dvije crne bez problema, da vam sve u fullu bude jedna boja, da bude ovako kao blindirana neka kosilica. Ima kameru, ima sve, znači baš je moćno napravljeno, Tako da, najiznenađujuća stvar, naravno 50 na sat brzina, što je pravo ludilo. Da li stvarno može da razvije 50 na sat, nisam testirao, vjerovatno može. Čim ovako brzo razvije 30, vjerovatno može vrlo brzo i do 50. Probamo da se provučemo ovu da nekako može ona svuda proći, bukvalno. Sad ću je uvesti vamo u Jugo kvart da vidimo da li može da razvije 50 na sat kroz Jugo kvart. Evo je na 33, 40, 50 na sat, 51, 52. Zezaš me, probija 50. 52 je mogla da pogura ova kosilica, brate mili. Znači, ne da kida. Što najjače ovo biste, ja mislim, mogla da pokosi. Opasna kosilica, nema priče, kao što vidite, provozali smo se ovuda i napravili smo jedan zanimljiv video, baš se nadam da ćete uživati u ovom videu s obzirom na to šta smo sve uradili i kakva je ova kosilica. Robo kosilica pokidala današnji video i roknite like ako vam se ovaj video dopao. Naravno možete slobodno pisati ako želite, imate predloge šta da testiram, koji je automobil i slično. Svašta nešto sam od modova isprobao do sada i testirao, ali ovo mi je za sad favorit, onako nešto što mi se najviše dopalo. Nadam se da se dopali vama, ako je tako raspalite taj like, subscribeajte se i naravno uživajte mi, budite zdravi, veseli, pozitivni, samo jako do sljedećeg gledanja i nekog novog videa.